Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Kroniku Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama, slijedi tjedni pregled događaja na tome području. Učinkovit i održiv prometni sustav preduvjet je za razvoj gospodarstva, ali i podizanje kvalitete života stanovnika na određenom području. Kako bi u budućnosti osigurali što bolju prometnu povezanost i podigli životni standard, 5 županija Istočne Hrvatske izradilo je prometni master plan koji će biti podloga za realizaciju ključnih infrastrukturnih prometnih projekata do 2030. godine. Master plan je predstavljen u Virovitici. Loša prometna povezanost, zapostavljenost željezničke infrastrukture, ali i nedostatak brzih cesta na području Istočne Hrvatske, problemi su koji bi u narednih 10 godina trebali biti stvar prošlosti. Jer 5 slavonskih županija prije 3 godine potpisalo je sporazum o izradi prometnog master plana koji je sada izrađen. Identifikacija sve one prometne infrastrukture, a znamo koliko je prometna infrastruktura i promet bitan za gospodarski razvoj. Pa u tom smislu riječi naravno itekako važan dokument koji će pridonijeti kada se realizira daljem gospodarskom razvoju depriviranih područja kao što je Slavonija. Prije svega ovaj master plan shvaćam kao plan kojim ćemo učiniti naše županijske planove kompatibilnim, dakle da se naši pojedinačni planovi jednostavno nadopunjuju i da dobijemo što suvisli, održiv prometni sustav, potrajan prometni sustav, dakle koji će moći biti održiv u nekom budućem vremenu. Cilj izrade prometnog master plana za Istočnu Hrvatsku je postizanje učinkovitog i održivog prometnog sustava, koji će biti jedan od preduvjeta razvoja gospodarstva i podizanja kvalitete života stanovnika na tome području. Mislim da je izuzetno važno razvoj prometnih studija, ali isto tako i prometno povezivanje, prije svega za razvoj gospodarstva, a onda naravno i za komunikaciju i putovanje našeg stanovništva. Master plan je dokument koji će biti polazna točka za sve buduće prometne projekte u Istočnoj Hrvatskoj. Upravo nedostatak brzih cesta je najveći problem Virovitičko-podravske i Požeško-slavonske županije. Znate i sami za naš najveći projekt, to je brza cesta, ne tiče se povezanosti konkretno 5 slavonskih županija, ali sigurno da i slavonske županije, ako je Virovitičko-podravska županija bolje povezana sa Zagrebom, imaju i ostale županije koristi, isto tako i ne znam, prometnica, pruga, željeznica od Virovitice prema Osijeku, od Virovitice prema Zagrebu, dalje ova podravska magistrala od Iloka pa do Varaždina. Dakle, ima tu puno projekata među županijskih, među regionalnih, ali samih županijskih. Virovitičko-podravska i Požeško-slavonska imaju jednu zajedničku bolnu točku, a to je prometna povezanost naših gradova koji su sjedišta županija sa prometnicama, odnosno sa autocestama. I evo nekako zajedno u ovim trenucima rješavamo to pitanje, Virovitica izgradnjom brze ceste prema Bjelovaru i dalje prema autocesti, a Požeško-slavonska županija, odnosno grad Požega, spoj Požege sa autocestom. To su uistinu veliki, ogromni projekti za koje se nadamo da će se sredstva osigurati u financijskom planu Hrvatskih cesta i Hrvatskih autocesta. Osim cestovne povezanosti, u master planu je utvrđena analiza i razvoj ostalih prometnih pravaca, kao što je željeznički. To su rekonstrukcije pruge i naravno inzistiranje na Iločkoj transverzali, Slavonskoj transverzali i riječnim putevima, izgradnje luke Vukovar i tako dalje. Dakle, nešto smo malo specifičniji u odnosu na druge županije, ali u svakom slučaju svoje kapacitete i svoje pravce želimo nadopuniti sa županijama koje sudjeluju u ovom projektu. Prometni master plan Istočne Hrvatske bi trebao i ubrzati pripremu prometnih projekata i povećati mogućnost njihovog financiranja iz europskih fondova u razdoblju do 2030. godine. Upisali su se u povijest Hrvatske položivši svoje živote za domovinu. Tog herojskog čina prisjećamo se u Brusniku, nedaleko Pakraca, gdje se posljednjih 30 godina održava komemoracija za poginule hrvatske branitelje, pripadnike 127. brigade Hrvatske vojske, na čelu sa zapovjednikom Vinkom Belobrkom. Njima u čast i ove godine kod spomen obilježja položeni su vijenci i zapaljene svijeće. 30 godina prošlo je kako je tada 11-godišnji Hrvoje Belobrk ostao bez oca.
Braneći hrvatski teritorij i selo Brusnik, zapovjednik 127. brigade Hrvatske vojske Vinko Belobrk s još 11 vojnika izgubio je svoj život. Svake godine se ista stvar, znači miješaju se ti nekakvi osjećaj ponosa, isto tako i nekakve tuge i poprilično je teško se ovoga svake godine pomalo i prisjećati svega toga, jer oni su stradali dio u borbi, dio je mučki ovoga ubijen nakon zarobljavanja i jednostavno ne može čovjek izbjeći da se emocije probude, nažalost zato evo, još uvijek nitko nije odgovarao i još uvijek ne znamo dosta toga što se desilo, tko su ti ljudi koji su to napravili i slično. 12-orica virovitičkih branitelja i pripadnika 127. brigade zauvijek će ostati u sjećanjima mnogih. I ove godine, po 30. put, branitelji su ih se prisjetili na komemoraciji. U jednom danu, znači 29. prosinca, je bila ta akcija kad su oni ovdje teško stradali, nakon tog bili teško mučeni, masakrirani i to je bio jedan težak događaj za virovitički kraj. Tragična priča 12-orice hrvatskih vojnika započela je 29. prosinca 1991. godine. U skladu s tadašnjim zapovjedima, pripadnici virovitičke brigade krenuli su u napad na selo Brusnik, a nakon cjelodnevnih borbi u kojima nisu razbijena srpska uporišta, brigada se vratila na početne položaje, svi osim 12 branitelja. Ovo je, kad je pokazano da je zapadna Slavonija bila i oslobodila svojih, znači preko stotinja gradova, sela i tako dalje. Nakon toga je nastupilo sarajevsko primjerje. Dr. Franjo Tuđman je pred cijelim svijetom dobio kredibilitet da pregovara o neovisnosti Republike Hrvatske. Nakon toga je Hrvatska država priznata i je zato svoje obje žrtve nemjerljive. Unatoč teškoj situaciji, u tom razdoblju hrvatski branitelji imali su nekoliko uspješnih akcija. U samo jednom danu ipak 12 hrvatskih obitelji, ali i cijela Virovitica, zavijeni su u crninu. Gdje god da prođete na potezu on tu oko Pakraca pa prema Požegi i to, ljudi su stradavali, vidite koliko je bila cijena te slobode koju danas imamo, ovoga, od ljudi, dečki iz Bjelovara, iz Požege, iz Virovitice, stvarno sa svih strana, maltene nema mjeseca da nije nekakva obljetnica, da neko u biti ne tuguje, neko se ne sjeća svojih poginulih koji su stradali na ovom području ovdje, a i okolo naravno. Unatoč svemu, niti 30 godina nakon zločina počinitelji nikad nisu uhvaćeni. Pravda za one koji su počinitelji nikada nije dosegla, niti one koji su organizatori pobune u Zapadnoj Slavoniji, ni koji su organizatori logora u Buču, ni koji su organizatori pobune i osvajanja policijske stanice u Pakracu, kao i svih drugih nedjela koja su počinjena na ovom teritoriju. Stoga i svaki put ponavljamo i tražimo od odjela za ratne zločine Hrvatskog državnog odvjetništva da pokrene postupke i ustanovi krivicu onih koji su to počinili. Jer iz zakona o oprostu i aboliciji ne proizlazi da su zločinci slobodni. Virovitički i pakrački branitelji počast odali i sedmorici branitelja koji su poginuli prilikom obrane grada Pakraca. Kod spomen obilježja u ulici Kalvarija položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Ukupni broj ovisnika u Virovitičko-podravskoj županiji raste iz godine u godinu, no sve manje novih ovisnika. Pokazuju to statistički podaci Zavoda za javno zdravstvo Sveti Rok koji su proteklih dana objavljeni u godišnjaku za 2021. godinu. Lani se broj ovisnika povećao za 3%, a prednjače ovisnici o alkoholu. O borbi protiv ovisnosti i prevenciji kao najjačem alatu kolega Mihael Puljić razgovarao je sa psihologom u djelatnosti za prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti sa zaštitom mentalnog zdravlja Zavoda za javno zdravstvo Sveti Rok Sinišom Brlasom. Statistika pokazuje da iz svake godine u onu sljedeću imamo dakle priljev novih klijenata, međutim ono što dakle malo dubljom analizom možemo uočiti da je taj prirast novopridošlih, dakle osoba koje su po prvi puta došle potražiti pomoć u našu djelatnost, unazad 7-8 godina sve manji i manji.
dakle nama i dalje dolaze novi klijenti, ali je njihov broj tih novih klijenata iz godine u godinu sve manji, što pokazuje u stvari da imamo sve bolji obuhvat onih koji su u potrebi za pomoći. Ali također to je jedan pokazatelj kako uspješno provodimo preventivne aktivnosti i ta prevencija upravo dovodi do smanjenog broja osoba koje imaju problem. U toj strukturi korisnika naših usluga, naših klijenata dominiraju osobe koje imaju problem sa pijenjem alkohola, dakle ili su to liječeni alkoholičari ili su to osobe koje su dakle, pod utjecajem alkohola učinili nekakvo kažnjivo djelo, najčešće iz sfere obiteljskog nasilja, pa su privedeni na sud, a sud im je onda odredio mjeru liječenja od ovisnosti, u ovom slučaju ovisnosti o alkoholu, i tada sudovi takve osobe upućuju u tretman u našu djelatnost i u stvari u cjelokupnoj strukturi korisnika naših usluga u prošloj godini je takvih osoba bilo najviše, a onda iza njih dolaze osobe koje zloupotrebljavaju sredstva ovisnosti. U tom nekakvom kontekstu zloupotrebe sredstava ovisnosti u užem smislu, odnosno droga, dominiraju osobe koje imaju probleme sa zloupotrebom marihuane i ostalih kanabinoida, dakle sintetskih kanabinoida, a tek potom su onda osobe ovisne uvjetno rečeno o teškim drogama, iako nema lakih i teških droga, sve su droge podjednako teške, ali kad kažemo teške onda mislimo prvenstveno na heroin, kokain i slične droge. Takvih je osoba u strukturi korisnika naših usluga na svu sreću i najmanje. O kojim se dobnim skupinama radi, prednjače li možda muškarci ili su, odnosno koliko su tu možda zastupljene i osobe ženskog spola? Definitivno najveći broj imamo muškaraca, ima naravno i osoba ženskog spola, međutim muškarci dominiraju u strukturi usluga naše djelatnosti, oni su dominantni klijenti u našoj djelatnosti. Gledajte, imamo osobe svih dobnih skupina. U ovoj kategoriji kažnjivih osoba to su naravno punoljetne osobe, najčešće dakle ili osobe srednje nekakve životne dobi, pa čak i stari koji su već razvili alkoholizam kao bolest i vrlo teško se odvikavaju, a u ovoj strukturi osoba nekakve srednje životne dobi, pa čak i mlađe, tu su osobe koje, evo, pod utjecajem alkohola ponekad učini nekakvo djelo koje je kažnjivo iz sfere, jel da, ovog zakona o zaštiti od nasilja u obitelji, pa im bude izrečena mjera obaveznog liječenja od alkohola. A što se tiče zloupotreba droga, tu imamo i mlađe osobe, mahom su to dakle adolescenti koji eto tako počinju sa eksperimentiranjem sa pojedinim sredstvima ovisnosti, najčešće je tu dakle u pitanju marihuana ili sintetski kanabinoidi. Međutim, takvih osoba nema osobito puno. I mi u stvari unazad 15 godina niti nemamo među mlađom populacijom osobe koje su se, da tako kažem, navukle na one teške droge. Dakle, ustrajnim tretmanom i preventivnim radom nekako uspijevamo dakle djelovati na mlade da nekako prekinu s tim rizičnim ponašanjem i ne razviju dakle to svoje rizično ponašanje kasnije u ovisnost. Upravo sam to htio pitati, na koje se načine pokušavate doskočiti problemu, odnosno koje možda konkretno programe provodite, a može biti, dakle, a posebno je riječ dakle, o tinejdžerskoj populaciji koja upravo ulazi možda u taj svijet. Dakle, mi već godinama provodimo preventivne aktivnosti koje su mahom usmjerene mladima. Provodimo aktivnosti u osnovnim i srednjim školama, pa evo i na bivšoj visokoj školi, sadašnjem veleučilištu. One su usmjerene, dakle, prevenciji različitih rizičnih ponašanja. Evo, trenutno nam je aktualan program prevencije pijenja alkohola kod mladih pod nazivom Kako ne utopiti mladost u alkoholu. To je preventivni program koji smo osmislili u našem zavodu i koji je u trogodišnjem trajanju, počeo je s provedbom u 2021. trajat će do 2023. Dakle, svjedoci smo ovih nemilih događaja vezanih za stradavanje mladih u prometu mahom pod utjecajem alkohola i evo to je jedan od važnijih razloga, iako ne jedini, zbog kojeg smo se odlučili dakle
pozabaviti intenzivnije ovom problematikom pijenja alkohola, iako se mi tom problematikom bavimo već godinama kroz neke druge preventivne programe, spomenut ću samo nacionalni program Zdrav za 5, koji također uključuje aktivnosti, preventivne aktivnosti u školama koje provode stručnjaci našega zavoda. Prije ovoga programa bavili smo se prevencijom pušenja duhanskih proizvoda. Znamo da je pušenje jedan od najvećih rizika za mlade. S jedne strane je rizik po njihovo zdravlje, a s druge strane je rizik po tome što u stvari također predstavlja jedno uvodno rizično ponašanje za zloupotrebu i sredstava ovisnosti koje se također zloupotrebljavaju pušenjem, kao što recimo marihuana, a za marihuanu se zna da je uvodna droga koja najčešće uvodi mlade u svijet zloupotrebe i onih uvjetno rečeno težih droga. Tako da u stvari prevencijom pušenja onda skrbimo i s jedne strane o zdravlju mladih, a s druge strane preveniramo i razvoj najtežih oblika ovisnosti, što možda ovako na prvo i nije razvidno, ali ovako kad se onda malo pojasni, onda se vidi kako u stvari pušenje duhanskih proizvoda ima nekakvu indirektnu vezu i sa povećanim rizikom od zloupotrebe pa i onih najtežih droga. Gospodine Brlas, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Spaljivanje božićnih drvaca u kaminima ili pećima na drva zbog štetnih sastojaka može oštetiti dimovodni sustav, pa komunalno poduzeće Flora iz Virovitice i ove godine potiče građane na recikliranje. Akciju odvoza božićnih drvaca provode od 6. siječnja, a kad ih prikupe, odvoze ih na usitnjavanje. Prirodna božićna drvca su biorazgradiva, pa materijal koji se dobije postupkom usitnjavanja može se ponovno koristiti. Dobro to znaju građani Virovitice, pa su i ove godine svoje drvce odložili na takozvane eko-otoke. Blagdani su iza nas, a od božićnih drvaca koja su od badnjaka krasila mnoge domove, ostale su samo iglice. Građani još uvijek za blagdane biraju pretežito živa božićna drvca. Da bude ljepši ugođaj, toplina nekakva je malo drugačija i to. No znaju takva drvca napraviti i nered, pa su ih pojedini građani i ove godine zamijenili umjetnima. Od ovog iglice počnu opadati, onda se nikako očistiti to. A ovo mi je praktičnije. Lijepo si složim u kutiju i izvadim, evo imat ću do svječnice još. Nemam s kime ni prijevoz, ni ovo, a nemam ni mjesta. Mali mi je boravak, tu nemam kud staviti. Da imam, onda bi stavila. Božićna drvca obiteljske domove obično krase od badnjaka pa sve do blagdana Sveta Tri Kralja. Potom ih sakuplja i reciklira komunalno poduzeće. Virovitička Flora to čini posljednjih 15 godina. Bolje je da tako nego da se pravi neko smeće, nered ili tako nešto. Dobro da se reciklira. To je dobro, ali mislim šteta je i uništavati živo. Prije kad sam kitila, onda sam tražila sa korijenom, pa sam znala, imali smo vikendicu, saditi si gore. Nekud ih moramo pohraniti, jel? A to je najjednostavnije sad to napraviti tako. Građani svoja božićna drvca odlažu uz svoje posude ako žive u kućanstvima u dane redovnog odvoza miješanog komunalnog otpada. Ako žive u više stambenim objektima ili zgradama, onda odlažu svoja božićna drvca uz eko otoke ili uz posude za odvojeno prikupljanje otpada. Nakon toga drvce se odvoze na usitnjavanje. Taj materijal koji je išredan, on je biološkog karaktera, on se koristi kao svojevrsni malč, dakle za prekrivanje naših predivnih drvoreda. Znamo da imamo puno drvoreda, cvjetnih gredica i slično u gradu Virovitici. Taj malč, naravno, osim što pospješuje da se vlaga zadržava oko biljke, on također sprečava korove, u nepoželjne korove u njihovom rastu i u vizualnom samom izgledu oko biljaka. Takvim načinom zbrinjavanja ujedno se spriječava i gomilanje otpada na odlagalištima. Iako akcija odvoza božićnih drvaca traje do 15. siječnja, komunalno poduzeće Flora reciklira otpad čitave godine. Od nas je nekako teško reći da postoji posljednji dan akcije bilo kakvog karaktera. Mi konstantno sakupljamo, recikliramo i osvješćujemo korisnike naših usluga za bolje sutra i za ljepšu nam zemlju. Svake godine vidimo određenu tendenciju povećanja i svijesti građana i samog recikliranja otpada.
Osim što pridonosi očuvanju vrijednih prirodnih resursa, recikliranje štedi energiju i štiti okoliš. Razbijaju predrasude o ženama u vatrogastvu. Iza sebe imaju niz intervencija, osposobljavanja i specijalizacija i uspješno drže korak s muškarcima. Marina Blažević, Matea Doner i Matea Fras Venus svoj su život posvetile plemenitom i humanom pozivu, a osjećaj zadovoljstva koje im vatrogastvo pruža, kako kažu, ne može se mjeriti. U svoje znanje svakodnevno ulažu i nastoje biti što bolje vatrogaskinje, spremne na baš svaki izazov. Evo priče o tim hrabrim ženama. Ja sam Marina Blažević, imam 32 godine, član sam 90. godine bazi 8 godina. Kroz to je vrijeme prošla brojna osposobljavanja i specijalizacije, a iza sebe ima nekoliko desetaka vatrogasnih intervencija. Bez obzira koliko učiš i koliko ideš na to osposobljavanje, svaki put kad izađeš na intervenciju susretneš se s nečim novim i to nikad ne možeš predvidjeti. Ako nemaš neku bar podlogu, onda je teško. Ljubav prema tom plemenitom i humanom pozivu dijeli i Matea, koja se u vatrogastvu pronašla sasvim slučajno. Htjela sam upisati kriminalistiku, ali eto nisam upala, pa sam krenula nekim drugim vodama i zapravo je vatrogastvo to zamijenilo. Na sva moguća osposobljavanja koja su mi se nudila sam išla jer me to užasno privlači i sama ta ljubav, odnosno pomaganje drugima me ispunjava. Vatrogasna županijska zapovjednica Matea Fras Venus posljednja gotovo tri desetljeća nastavlja obiteljsku tradiciju. Deda vatrogasac, tata vatrogasac, to je prenio i na nas djecu. S obzirom da smo mala sredina, dakle Kladare, mjesto Kladare, tamo smo svi vatrogasci, kumovi, sestrične, bratići, obitelji i dakle svi zajedno smo otvorili tako jedno društvo. Ove tri žene uspješno ruše predrasude o vatrogaskinjama. Osim rada u operativi i odlasku na intervencije, jedine su žene u Virovitičko-podravskoj županiji koje voze vatrogasne kamione. Sve što se nudi mogućnosti, što mogu, ja probam, pak ide, ak ne, ne. Tak i to. Svidjela mi se ta ideja da idem i da probam i valimično kad idemo na intervencije ili bilo šta, pa daš ne bi nekad imao priliku voziti. To je zapravo ono sjaj nekakav, odnosno točka na i koju sam mogla doživjeti, jer kad nešto radiš s ljubavlju, onda ti to nije ni teško. Kamion je veliko vozilo, ali tako, i tu je bitno da savladate dužinu, širinu i visinu. Znači, onaj koji imalo barata sa vozilom B kategorije ili s osobnim autom, znači to je barata s kamionom i to ide bez problema. Nema razlike između djevojaka i muškaraca. Znači, ja mislim da je to tako i u vatrogastvu i kandidati i kandidatkinje su tu podjednaki. U vatrogastvu u Virovitičko-podravske županije djeluje oko 35% žena i ta brojka iz godine u godinu raste. Stara izreka kaže da žena drži tri ćoška kuće, pa mislim da je u svakom poslu zapravo potrebna ta ženska ruka i onda to sve zajedno funkcionira, a kad svi imaju zajednički cilj, onda nema prepreka kako je ne mogu zajedno proći. Najvažnija je podrška, a nju im, ističu ove hrabre žene, obitelji i prijatelji svakodnevno pružaju i na taj način motiviraju da i dalje budu ustrajne u ostvarenju svojih snova, makar koliko se oni činili nedostižnima. Dnevni boravak Virovitičkog gradskog društva Crvenog križa umirovljenicima je postao drugi dom. 130 korisnika ondje pronalazi zabavu, razumijevanje, utjehu i mogućnost da kroz razne aktivnosti koje se provode iskažu svoju kreativnost. Ondje se vježba, recitira, pleše i pjeva, pričaju se vicevi, a barem jednom mjesečno domaći autori izlažu svoje radove. Svake godine to čini i učitelj Ivan Selci, koji svoje slobodno vrijeme provodi u prirodi uz fotoaparat.
Ivan Selci fotografijom se počeo baviti još u osnovnoj školi. Iza sebe ima nekoliko tisuća izrađenih fotografija, a neke najnovije i njemu najdraže izložio je u dnevnom boravku Gradskog društva Crvenog križa u Virovitici. Većinom su ovoga motivi priroda, leptiri, cvijeće, pejzaže, to je ono što ja znači volim fotografirati. Nakon posla dođem kući, uzmem bicikl, fotoaparat i krenem lijepo fotografirati. Nakon buke u školi to mi je onako lijepo opuštanje. To znači mi jedan lijep hobi, jednu ljubav prema, znači lijepome. Često puta prođemo pored nekih stvari koje su nam onako neugledne, međutim kad se to malo pogleda bolje i kad se uperi fotoaparat, ispadnu onda lijepe fotografije i onda se možemo diviti nekim lijepim stvarima koje su oko nas. S nostalgijom se prisjeća svojih početaka, kada fotografija još nije prikazivala ljepotu i šarenilo boja. Onda nisu bile ovakve fotografije ovog stila, to su bili sami početci. I onda vježbanjem, radom, evo sad znači izlažem ovakve fotografije u boji. Prije smo radili crno-bijelu fotografiju, nije bilo filma u boji. Onda je došao film u boji i to je donijelo ovoga preokret. Sad se može puno fotografirati, više nema filma, sad je digitalna fotografija i to nije skupo i stvarno postoje mogućnosti da se napravi puno fotografija. Svoje radove u dnevnom boravku Gradskog društva Crvenog križa Ivan izlaže posljednjih 6 godina. Mislim da to ljudima ovdje dosta znači, kad ovdje borave svaki dan, imaju lijepo uređen prostor, ljepše im je ovdje znači dolaziti. A i meni je ljepše, mogu negdje pokazati fotografije osim samo kod kuće. Ova je izložba jedna od redovnih aktivnosti našeg dnevnog boravka koji se evo provodi drugu godinu. Ove godine je znači druga godina provođenja projekta koji smo nazvali Kockica Vedrine. Program dnevnog boravka osim u Virovitici odnedavno se provodi i u Špišić Bukovici, Lukaču i Gradini, a u aktivnostima koje se u sklopu njega provode uživa 130 korisnika. Marija u dnevni boravak dolazi već 10 godina. Jako se lijepo osjećam, svi zajedno se družimo, dolaze nam mnogi u posjetu i doktori, pisci, pjesnici. Super je. Imam dobro našu predsjednicu, voditeljicu Sanju koja se brine za nas i ugađa nam puno što mi poželimo. Vježbamo najprije, od 9 do 10 imamo vježbe koje nam vodi naša Kaja i aktivni smo. Volim recitirati kad imamo neko književno večer i to. Po mnogo čemu različiti, a opet toliko slični. Svi ovi umirovljenici slažu se oko jednog. Život je prekratak da bismo shvatili koliko je zapravo lijep i koliko u njemu možemo uživati. Dnevni boravak tek je jedna prilika za stvaranje predivnih uspomena. What a wonderful... Kako nas vrijeme čeka sljedeći tjedan, zna naš Kristijan Paljar. Slijedi prognoza vremena. Prva polovica siječnja je iza nas. U drugoj polovici siječnja, kako je sada krenulo, ne očekujemo značajnija zimska iznenađenja, već u tjednu pred nama temperature zraka će postupno rasti ponovno iznad višegodišnjeg prosjeka. U jutarnjim satima očekivani minimumi će se kretati u rasponima između -4 i 3, dok će se najviše dnevne vrijednosti u tjednu pred nama uglavnom kretati u rasponima između 3 i 5 ili koji stupanj toplije. U vjetru pred nama očekujemo jugozapadno strujanje s kojim će nam doći toplija zračna masa. U jutarnjim ali večernjim satima povećava se vjerovatno za mjestimičnu maglu ili sumaglicu. Što se tiče oborina u tjednu pred nama, oborina će biti uglavnom skrobnih i mjestimišnih, tako da možemo reći da ih gotovo i neće biti. A ako ih i bude, uglavnom će biti u obliku slabe kiše. Bilo je to sve za danas. Stigli smo do kraja još jedne kronike Virovitičko-podravske županije. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada, doviđenja.